Jedna nespretna vozačica iz Australije postala je danas svjetski popularna kada je uspjela skriviti prometnu nezgodu koja je na sreću prošla bez ozlijeđenih. Šovinisti bi zasigurno rekli žena za volan. Jedna Australka je utorak ujutro samo čudom izbjegla tragediju kada je sa svojim automobilom probila zid parkinga na prvom katu i zaustavila se na samom rubu. Do nesreće je došlo na parkingu s nekoliko katova, a vozilo nespretne vozačice je 40 minuta doslovce je visilo prijeteći da će pasti ravno na školu koja se nalazi ispod. Nekoliko spasilačkih timova je grozničavo radilo na tome da iz automobila spase 60-godišnju vozačicu. Imala je ludu sreću da se vozilo zaustavilo, ali i nesreću da zid od cigli nije uspio više zadržati. Sreća u nesreći koja je za dlaku izbjegnuta bila je i u tome što je učionica iznad koje se auto klatilo u to vrijeme bila prazna.